Kakav osjećaj vama budi rečenica, ja sam centar svijeta? Ne, ja pojma, šta ja znam. Dobro. Pa dobro, kako se osjećaš? Osjećam se fenomenalno se osjećam, lijepo mi. To je pravi užitak nečega. Nešto prekrasno. Bravo. I je li taj osjećaj ugodan? Ugodan, naravno da je ugodan. Znači ja sam nešto pozitivno, ja sam vrh svega toga. I želiš li ga ponovo iskusiti, osjetiti? Naravno, uvijek. Kad god mognem, uvijek ću ga osjetiti. A zašto te taj osjećaj privlači? A privlači me zato što je to pozitivno, što je lijepo, što je dobro, dobro mi je, dobro se osjećam u svemu tome i zato. A kad se posljednji put tako osjećao? Na primjer, sinoć. Sinoć sam bio na tekmi, bilo je, osjećao sam se. Mm-hmm. Na vrhu svijeta. Na vrhu svijeta, ajmo reći. A je li taj osjećaj posljednica ono, vlastitog postignuća ili nečeg u čemu pasivno sudjeluješ, ono, dešava se to sve? Znači, jesi ti zaslužan za taj osjećaj ili događanja oko tebe? Pa ima dosta svakakvih, i kad sam ja i kad su drugi, Bože. Da, u kojim prilikama se najčešće tako osjećaš? U kojim prilikama? U prilikama, pozitivnim prilikama, ne mogu u negativnim prilikama nikako se osjećati. Pozitivnim prilikama. Kad si posljednji put bio ponosan na sebe? Ponosan na sebe. Pa evo, zadnji ispit kad sam položio, kad sam dao dobre ocjene, tako, dobro je bilo. Na sebe i na svoje roditelje što su me rodili ovako lipo. Što je najluđa stvar koju ste ikad napravili? Najluđa stvar što sam napravio. Pa bilo ih je više. Pa eto, neka, da, neka se sjećaš. Ako se sjećaš. Kad sam se dobro napio, onda kad su me svi malo... A što ti spriječava da se češće tako ne osjećaš kao centar svijeta? A samo ono negativno. Mm-hmm. Znači, samo ono negativno, ovo ostalo sve. Ko je, recimo, kad se ti ne osjećaš dobro? Pa kad se ja ne osjećam dobro, onda nisam centar svijeta, onda sam... Ni ne trudiš se. Ni ne trudim se, da. A jel se taj osjećaj javlja u društvu ili kad si sam? S centar svijeta. Ha. A dobro, imaš li potrebu podijeliti taj osjećaj? Pa ima, zašto ne, sa onim koga volim, s kim sam dobar. A koja javna osoba po tvom mišljenju najviše odgovara rečenici ja sam centar svijeta, neki celebrity, poznat? Neka poznata osoba. Političar, sportaš, pjevač. Glumac, pjevač. Pokojni doktor Franjo Tuđman.